Salve! Dobrodošli u Pompeje i Herkulanej, gradove koji su pripadali Rimskom carstvu i koji su prije gotovo 2000 godina netragom nestali s lica zemlje, a s vremenom i iz sjećanja ljudi. Njihova su imena ostala zapisana u povijesnim zapisima i vidljiva na starim zemljopisnim kartama, ali nitko nije znao gdje se točno nalaze ovi gradovi. Bila je to prava misterija. Misterija je drugi naziv za veliku tajnu, nešto što je skriveno i ne može se lako razumjeti. Ovi su gradovi nestali zbog djelovanja jedne prirodne katastrofe. Što misliš, o čemu se radi? Pauziraj video, razmisli i kada budeš spreman pokreni video i čekate odgovor. Odgovor je erupcija vulkana. Erupcije vulkana se ubrajaju u prirodne katastrofe kao što su suše, poplave, požari velikih razmjera i potresi. Katastrofa je drugi naziv za nesreću koja velikom snagom pogađa ljude, životinje i prirodu. Vulkan koji je zatrpao Pompeje i Herkulanej zove se Vezuv. U podne 24. kolovoza 79. godine, dok su stanovnici bili zabavljeni svojim uobičajenim poslovima, vrh Vezuva se otvorio i u zrak je sunuo ogroman oblak sačinjen od vulkanskog materijala. Nebo se smračilo, dan se pretvorio u noć, sunčeve zrake se nisu mogle probiti kroz oblak prašine i gradovi su tijekom samo jednog dana zatrpani vulkanskom prašinom i kamenjem, te su doslovno nestali s lica zemlje. Kada su se preživjeli stanovnici vratili na mjesto nesreće, zatekli su potpuno izmijenjen krajolik. Uslijed erupcije čak se i obala mora pomaknula za gotovo 400 metara. Nakon nesreće, rimski car Tit Flavije je poslao izdašnu pomoć unesrećenima, a i sam je car 2 puta posjetio gradove i stanovništvo zahvaćeno katastrofom, ali gradove nisu iskopavali. Tako su ova 2 grada ostala zarobljena u vremenu. A zatim su prošle godine i stoljeća. Točnije 1600 godina, sve dok ljudi nisu slučajno naišli na ostatke Pompeja i kada su počeli kopati, pronašli su grad koji je spavao dubokim snom zarobljen ispod stijena. Kako bi ti bilo lakše shvatiti koliko se davno ova katastrofa dogodila, zamisli da svaka od ovih točkica predstavlja 6 godina života jedne djevojčice i dječaka. Pogledaj sada koliko bi se morao puta po 6 godina vratiti u prošlost da bi zatekao Pompeje i Herkulanej u stanju u kojem su bili prije erupcije vulkana. Za one koji već znaju računati, možda je jednostavnije reći da mi danas živimo u 21. stoljeću, a ova se katastrofa dogodila u 1. stoljeću nove ere. Kada oduzmemo 1 od 21, dobit ćemo 20. Broj 20 označava 20 stoljeća, odnosno 2000 godina. Sigurno se pitaš zašto su ljudi živjeli u blizini opasnog vulkana. Zato što nisu znali da u njemu rumori magma i stvaraju se plinske pare. Na freskama, odnosno slikama naslikanim na zidovima Pompeja i Herkulaneja, Vezuv je prikazan kao dobročudno mjesto prekriveno zelenilom. Osim toga, u to vrijeme nije niti postojala vulkanologija, odnosno znanost koja proučava i prati djelovanje vulkana. U latinskom jeziku prije erupcije Vezuva čak nije postojao niti naziv za vulkan, te su ovu zastrašujuću prirodnu pojavu nazvali imenom kojim su nazivali boga vatre i kovača, vulkan. Zahvaljujući ovoj velikoj prirodnoj katastrofi, danas možemo posjetiti ova 2 grada i vidjeti kako su živjeli ljudi prije 2000 godina, kako su izgledale njihove kuće, ulice, te čime su se bavili i čak što su jeli. Znanost koja se bavi iskapanjem, pronalaženjem i istraživanjem predmeta iz prošlosti zove se arheologija. Možda se sjećaš da smo u srpnju 2022. godine posjetili nalazište u Vinkovcima u blizini našeg vrtića na kojemu je pronađen i iskopan rimski sarkofag. Taj su posao obavili vinkovački arheolozi. Sada slijedi kviz koji sadrži 4 pitanja. Kako se zove vulkan koji je zatrpao Pompeje i Herkulanej?
Vezuv. Kako se zove znanost koja proučava vulkane? Vulkanologija. Što proučava arheologija? Predmete iz prošlosti. Kako se zove znanstvenik koji se bavi arheologijom? Arheolog. U sljedećem videu ćeš moći upoznati neke od stanovnika ovih gradova. Gratias tibi ago, odnosno hvala ti, i ne zaboravi lajkati. Die dulci fruimini. Želim ti ugodan dan.